Od početka povijesti povremeno silaze s neba i donose nam mudrost i naprednu tehnologiju, kažu neki. Njihove su letjelice, čini se, jako mnogo puta zabilježene na filmu, ali nikada posve uvjerljivo. A sada ti zli izvanzemaljci otimaju građane zemlje i čine im nezamislivo. Bar tako kažu tisuće Amerikanaca koje tvrde da su ih odveli na neidentificirane leteće objekte. Tako su ružni. To je užasan napad. Ljudima uzimaju spermu i jajne stanice, usađuju im fetuse ili ih odstranjuju. Znanstvenici ne priznaju svjedočenja o izvanzemaljskim otmicama jer za njih nema fizičkih dokaza, a nema ih zato što se ne događaju. Dolaze li izvanzemaljci uistinu na zemlju? Petljaju li se u ljudske poslove ili se čak i pare s nama? U društvu onih koji vjeruju i onih koji sumnjaju, pogledajte najuvjerljivije dokaze o posjetima izvanzemaljaca. Jasno se vidi svjetleći objekt, kao da je od metala. Mnogo vjerovanja o NLO-ima i izvanzemaljskim otmicama izvire iz kulture, iz psihe. Ništa nije ovdje negdje, već je sve tu. Sami prosudite, dok se znanost i ono nadprirodno sudaraju na našem pretrpanom nebu. NLO, posjet zemlji. Brodovi nepoznata porijekla dolaze s neba. Pokušali smo ih pozvati radijom, ali se ne javljaju. Svi se moramo pripremiti za napad nepoznata neprijatelja. Suvremeni odnos ljubavi i mržnje prema nepoznatim letećim objektima i njihovim izvanzemaljskim pilotima traje već više od 50 godina. Neki, međutim, vjeruju da izvanzemaljci postoje duže od nas, pa čak i da su s vremena na vrijeme potpomagali našu evoluciju u pravome smjeru. Kako bi inače naši preci izgradili velike piramide u Gizi ili velike Nazca poteze u Peruu, koji imaju smisla jedino kad ih se gleda s neba? Zašto bi Europljani željeznoga doba narisali čovjekoliku figuru u svemirskom odijelu? Ta su bića pronašla način da se spuste na zemlju. Možda su inteligentnija od nas. Naravno, moguće je da su izvanzemaljci došli i pomogli starim Egipćanima izgraditi piramide, ali za to nema dokaza. Uvredljivo je pretpostaviti da ljudi nisu bili dovoljno domišljati da to riješe. Proučavatelji, koji sebe nazivaju ufolozima, svrstavaju naše bliske susrete s navodnim posjetiteljima iz svemira u 4 kategorije. U prvoj su kategoriji susreti pri kojima su NLO-i viđeni izbliza, ali nisu ostavili fizičkih tragova. Jedan iznenadni popodnevni susret na meksičkom nebu spada u tu kategoriju. Rani su popodnevni sati 5. ožujka 2004. Meksička letjelica za vojni nadzor tijekom rutinske potrage za krijumčarima droge zabilježila je niz nepoznatih objekata. U jednom ih je trenu bilo 11. Na infracrvenom senzoru zrakoplova NLO-i se vide kao sjajne točke, ali ne vide se detalji i konstrukcija. Zrakoplovci mahnito pretražuju nebo ne bi li ugledali to što čini se leti uza njih, ali ne vide ništa. Vidi se samo infracrveni signal nečeg iznimno vrućeg. Kontrola leta kaže da ne vidi ništa neobično na radaru. Zrakoplov je naposljetku sletio, a posada, kontrola leta i vojska izgleda nisu imali pojma što se dogodilo. Kasnije ćemo detaljnije proučiti ovaj susret prve vrste. No najprije ostale vrste susreta. U bliske susrete druge vrste spadaju susreti pri kojima su NLO-i viđeni, ali su pritom i ostavili fizičke tragove. Mnogi kažu da poznata pojava krugova u žitu spada u tu kategoriju. Ljudi su znali primijetiti jezive svjetlosne kugle nad žitnim poljima, da bi kasnije naišli na spektakularne uzorke polegnutog žita. Nedavno su neobični kružni oblici u travi povezivani s pojavljivanjem NLO-a u Meksiku.
Zatim, naravno, postoje i čuveni bliski susreti treće vrste. Njima je svojstven pravi kontakt. Često se radi o telepatskoj komunikaciji s izvanzemaljcima. Krajnja su kategorija bliski susreti četvrte vrste, odnosno otmica od strane izvanzemaljaca. Kad sam došao k svijesti, bio sam na stolu. Hollywood se u hipu zakačio za predodžbu o svemirskim nasilnicima velikih očiju koji nam čine gadne stvari. Za one koji vjeruju da su to i doživjeli, radi se o užasavajućem iskustvu. Tako su ružni i gadni. Kad bi ih najradije rekla, ma to je bio samo san. Znate, to se ne događa, ali događa se. Nekoliko su me puta oteli kad sam bila dijete, jako mala. Događa se maloj djeci, ali traje od kolijevke do groba. Tako to ide. Tko je dio njihova programa, zauvijek to ostaje. Pam je pacijentica doktora Davida Jacobsa, izvanrednog profesora povijesti na sveučilištu Temple, vodećeg zastupnika fenomena izvanzemaljskih otmica. Više od 30 godina radi s navodno otetima, te im hipnozom pomaže da probude zaspala sjećanja na otmice. To je područje na rubu rubnoga. Za karijeru znanstvenika, proučavanje nečega takvoga nije, što bi se reklo, pametan potez. Ali ne pruža se svaki dan prilika za proučavanje i razumijevanje pojave koja može biti od tako velikog značaja. Jacobs vjeruje da su izvanzemaljci oteli najmanje 5 milijuna Amerikanaca, a čuje stotine priča o otmici koje su znakovito slične. Spavam. Soba se doima jako mirnom. Kad se osjeti neka svježina. Ne znam kako da to opišem. Soba je nekako drukčija. A onda u ušima čujem zvuk. I tako dalje. A onda vidim svjetlo i spodobe. Očevici tvrde da se nisu mogli micati, kao da su bili paralizirani. Zatim bi im netko ili nešto prišlo i podiglo ih, a često bi izletjeli ravno kroz zatvoreni prozor. Potom bi uzletjeli do svemirskog broda gdje bi se pridružili drugim otetima i čekali daljnji tijek događanja. Ono što slijedi redovito je odvratno. No prije nego što čujemo ostatak Pamine zastrašujuće priče, vi koji mislite da su vas možda oteli, pazite, prije nego što potražite terapeuta koji se koristi hipnozom, vođenim zamišljanjima i sličnim postupcima za otkrivanje potisnutih sjećanja na takve događaje. Pazite, jer mogli biste se svačega prisjetiti. Opasno je. U mnogim slučajevima vrište, plaču, valjaju se po podu. Sjećanja koja izviru tijekom hipnoze doimaju im se iznimno čulnima. Doktorica Susan Clancy, psihologinja i stručnjakinja za pamćenje, već 6 godina proučava ljude koje su oteli izvanzemaljci. Ona vjeruje da terapija ne oslobađa sjećanje na otmicu, već da ih oblikuje. Svi navodno oteti ljudi s kojima sam radila oblikovali su svoja sjećanja pomoću hipnoze ili takozvanog vođenog zamišljanja. Ne znam nikoga tko se je spontano prisjetio izvanzemaljske otmice. Navodno se oteti često doimaju razumnima i prisebnima, a u većini su slučajeva potpuno svjesni da njihove priče zvuče nevjerojatno. S druge strane, pitaju zašto bi se itko htio prisjetiti tako bolnih događaja. Odgovor ćemo potražiti u ljudskoj psihi, a neka će biologijska objašnjenja biti začuđujuća. Osim toga, ponovno ćemo pregledati zapanjujuće infracrvene snimke meksičkog ratnog zrakoplovstva i pokušati ih objasniti nekom prizemnijom hipotezom. No počnimo od početka. Kako je započela opsjednutost NLO-ima? Možda nas neće iznenaditi činjenica da se suvremeno zanimanje za NLO-e pojačalo početkom hladnog rata, kada su ljudi dizali poglede strahujući od špijunskih zrakoplova i dalekometnih projektila. Ludilo je počelo zbog jednog događaja u lipnju 1947.
Kenneth Arnold letio je svojim privatnim zrakoplovom iznad planina Cascade u državi Washington, kada je ugledao sjajni plavo-bijeli bljesak u daljini. Bolje je pogledao i navodno vidio nepoznate objekte kako plešu među planinskim vrhovima i lete nevjerojatno brzo i okretno. Arnold je o tome svjedočio u lokalnim novinama i tako se rodila pomama za letećim tanjurima. Kasnije te godine dogodila se NLO prekretnica, incident koji se spominje i dan danas, i to s osobitim poštovanjem među onima koji vjeruju i osobitim negodovanjem među skepticima. Roswell. Na ranču kraj Roswella u New Meksiku, u blizini zračne baze vojske Sjedinjenih država, pronađeni su čudni ostaci. Sutradan su lokalne novine objavile odvažnu ekskluzivnu priču o tome kako vojska posjeduje izvanzemaljsku letjelicu. Vojska je odmah objavila kako se radi o ostacima meteorološkog balona. Ali kocka je bačena. Vojsci nije pomoglo to što su doista nešto tajili. Naime, takozvani meteorološki balon je zapravo bio prototip novog špijunskog balona. Bilo je to rođenje novog doba. Nakon Roswella viđene su tisuće NLO-a, a teorije zavjere nicale su poput gljiva poslije kiše. Pojavile su se tone fotografija i video snimaka. Neke od njih i nisu bile jako uvjerljive. Među mnoštvom svjedočenja o NLO-ima, rijetka se mogu mjeriti s danom kada je u podne mrak obavio Mexico City, što su na video vrpcama zabilježili deseci ljudi. 11. srpnja 1991. Potpuna pomrčina sunca počinje mračiti nebo nad Mexico Cityjem. Stotine ljudi uperit će video kamere uvis kako bi to zabilježili. Za istraživača NLO-a Guillerma Aregina to je bio prizor za pamćenje. Popeo sam se na krov kako bih snimio pomrčinu. Ugledao sam blještavu svjetlu točku pa sam izoštrio na njoj. I tako sam snimio NLO, a ne neki planet ili zvijezdu. Aregin nije jedini koji je to snimio. Sergio Fuentes je pratio pomrčinu s obitelji i također je pogledao u nebo. Žena i djeca su mi govorili da ne smijem gledati ravno u sunce bez zaštite. Obraćao sam pozornost na njih, ali sam nastojao i snimiti sve što se događalo. Držao sam kameru i provjeravao je li stalno usmjerena ka suncu. Dok je Fuentes kasnije pregledavao snimku, iznenadio se kad je shvatio da je snimio NLO. U idućih se nekoliko dana javilo mnogo ljudi koji su vidjeli NLO, a mediji su poludjeli. Novinar i istraživač Jamie Maussan, poznat diljem Meksika, vodio je maratonski 10-satni program o NLO-ima, u sklopu kojega je bila i rasprava o svjedočanstvima. Zamolio je gledatelje da ponovno pogledaju svoje video snimke. Mnogi su nakon toga nazvali i rekli da su vidjeli NLO. Jasno se vidi svjetleći objekt koji izgleda kao da je od metala, a pod njim je crna sjena. Srebrni objekt u obliku diska. Ne vjerujemo da se radi o zvijezdi ili o nekom kvaru na kameri koji bi izazvao takav efekt. Snimke dokazuju da se radi o stvarnom objektu. Život mi se otad potpuno promijenio. Ljudi sada više od svega žele da ih izvještavam o NLO-ima. Nekima su te snimke puno manje zanimljive. Novinar i skeptik Mario Mendez Acosta usprotivio se Maussanovim tumačenjima događaja za pomrčine 1991. te vjeruje da nacionalna opsjednutost NLO-ima više duguje samome Maussanu nego posjetiteljima iz svemira. Zamislite da najpopularniji televizijski voditelj odjednom počne bezrezervno vjerovati u NLO-e. Mislim da bi u Sjedinjenim državama dobio otkaz. Zapravo je odbojna potpuna beskorisnost cijele te priče, zar ne? Bila odbojna ili ne,
Mausan i 13 godina nakon pomrčine vodi tjednu emisiju, a vjerni mu gledatelji i dalje šalju snimke NLO-a. Meksikanci su prihvatili taj fenomen. Prikupili su više dokaza od svih naroda na svijetu. To je točno. Meksiko je postao plodno tlo za istraživanje NLO-a i najbolje mjesto za promatranje sumnjivih nebeskih objekata. Skupine amatera ufologa redovito bdiju kako bi uspostavili kontakt s nebeskim svjetlima, kontemplirajući o njima ili bljeskanjem u smjeru neba. Ako se ima što spoznati o NLO-ima, možda ne treba ići ka zvijezdama. Možda je dovoljno skočiti do Štokholma. Astronom i fotograf Tom Kallen, producent je u planetariju Švedskog prirodoslovnog muzeja. Mnogi ljudi ne znaju dovoljno o noćnom nebu, ne poznaju ni glavna zvježđa. I tako kad izađu i vide nešto neobično što ne razumiju, lako mogu zaključiti da je to neko svjetlo znak inteligentnog života ili da izvanzemaljci upravljaju nekakvim svemirskim brodom u nebesima. Neće recimo pomisliti da se radi o meteoru ili satelitu. Kallen vjeruje da su svjedoci NLO-a nad Mexico Cityjem doista vidjeli nešto od čega zastaje dah. Nešto što premašuje tmurne zemaljske okvire, ali zato ne mora biti pod okriljem izvanzemaljaca. U snimkama iz Mexico Cityja vidimo nebo koje je već mračno zbog pomrčine koja je u tijeku. Vidi se i nekoliko oblaka u pokretu, a zatim kamera zoomira na taj objekt. Pomoću lako dostupnog računalnog programa koji može reproducirati stanje na nebu za svaki dan, sa svake točke na zemlji, Tom će rekonstruirati nebeske događaje toga sudbonosnog dana u Meksiku. Mjesec će uskoro stati pred sunce. Evo, sada ću ubrzati program 30 puta u odnosu na normalu, pa ćete moći vidjeti što se događalo tijekom te pomrčine. Računalo oponaša mjesečev prolazak ispod sunca, nebo se zamračuje, a nekoliko nebeskih tijela sjaji jače. Točno na mjestu gdje je viđen NLO. Možemo vrlo jasno vidjeti da se tu nalazi Venera i prilično sam siguran da su ljudi u Meksiku fotografirali upravo nju. Venera je drugi najbliži planet Suncu i najsjajniji nebeski objekt nakon Sunca i Mjeseca. Ali zašto Venera toliko nalikuje mutnoj izvanzemaljskoj letjelici? Tom vjeruje da sama kamera, dok nastoji fokusirati tako sjajan i udaljen objekt, stvara dojam trodimenzionalnosti. Evo Venere na nebu. Ovo jako nalikuje zoomiranoj slici planeta. Evo najvećeg mogućeg povećanja. I ovo je prilično usporeno, pa možemo vidjeti učinak pomicanja kamere. Ona tamna crta nije dno nekog objekta, već ju je stvorila sama kamera. To je obično nebesko tijelo prisutno svakoga dana, samo što ovdje izgleda zagonetno. Ali čekajte malo. Svakodnevna nebeska tijela ne mogu biti odgovorna za sve snimke NLO-a u Meksiku. Pogledajmo na primjer ovaj neobičan objekt koji su vidjeli kako lebdi blizu aktivnog vulkana Popocatépetla. Očito se ne radi o planetu ili zvijezdi, a uopće se ne ponaša poput zrakoplova. Taj je objekt snimio arhitekt Mario Ramirez, koji živi u blizini vulkana. Poput mnogih ovdašnjih stanovnika, vjeruje da vulkanska aktivnost privlači NLO-e u Meksiko. Što više tvrdi da je 1988. vidio kako cijela eskadrila letjelica uljeće u krater. Vidio sam jako veliki brod, promjera oko 300 metara. Na njemu je bilo mnogo svjetala i prozora. Vrtio se oko svoje osi, a onda se približio vulkanu. Vidio sam ih kako ulaze i izlaze u skupinama od 30 letjelica i kako nevjerojatnom brzinom odlaze izvan orbite. Oni žive u središtu vulkana. Ramirez je 2000. godine proučavao stijene blizu vulkana na kojima se, kaže, nalazi svojevrsni drevni astronomski udžbenik, kad mu je nešto privuklo pozornost. Bio sam ovdje na stijenama i promatrao popo.
Postavio sam kameru, a onda sam ugledao bljesak. Pomislio sam, zašto se na planini vidi bljesak? Ramirez je na koncu napravio snimak nečega što izgleda poput objekta koji lebdi nad planinom u daljini. Pogledao sam uvis i među oblacima je bio NLO. Činilo mi se da žele komunicirati sa mnom. Tako je lebdio još gotovo 2 minute dok nije nestao iza planinskog vrha. Što naš profesionalni skeptik Tom Cullen misli o ovom intrigantnom objektu? Na snimci napravljenoj kod vulkana, po svemu sudeći vjerojatno vidimo uvećanu sliku velike ptice. Pogledate li pažljivo, vidjet ćete kako maše krilima, kao da na letećem objektu mašu neki nastavci. To je ipak nešto što ne bih očekivao od neke izvanzemaljske letjelice. Naravno, nisu svi nepoznati leteći objekti obični slučajevi zabune. Neki malo previše nalikuju otrcanim specijalnim efektima ili tavama zavitlanim zrakom. Dosta je bilo video snimaka. Što je s bliskim susretima druge vrste? Slučajevima kada NLO-i za sobom ostavljaju prave fizičke tragove. Promotrit ćemo tragove koje su za sobom navodno ostavili NLO-i i zapitali se jesu li mogli nastati bez intervencije s visina. U rujnu 2004. na malom izoliranom komadu zemlje blizu Guadalajare pojavilo se nekoliko prstenova. Vlasnik zemlje pozvao je arhitekta i istraživača NLO-a Daniela Domingueza da sa svojom ekipom dođe istražiti slučaj. Nekoliko su noći promatrali polje i naravno pojavila se svjetleća kugla. Prošla je iznad nas, a svjetlost se pojačala. Zatim je svjetlost oslabila, ali kretanje se nastavilo. Dominguez tvrdi da je taj svjetlosni objekt s travom učinio nešto što ne bi mogao niti jedan predmet ljudske izrade. 4 su tjedna izrađivali karte krugova i mjerili kako rastu. Također su uzeli uzorke zemlje kako bi ispitali jesu li ozračeni, jer Dominguez vjeruje da su krugovi nastali zbog radijacije. Ovaj smo uzorak uzeli 17. rujna. Kao što vidite, trava je zelenija, a vlati su šire. Po tome vidimo da je bila izložena zračenju. Iz prikupljenih dokaza izvodim zaključak da je krugove stvorila svjetlosna energija, koju je proizveo objekt iz udaljenih dijelova svemira. Međutim, doktorica Laura Guzman vjeruje da je odgovor puno prizemniji. Ona je znanstvenica sa sveučilišta u Guadalajari. Moglo bi se reći da je meksička kraljica gljiva. Ali kakve veze imaju gljive s NLO-ima? Ovo je jako veliki micelij koji raste oko komada drveta ili korijena. Heureka, micelij gljiva. Kakve on ima veze s nama? Ima. Micelij raste iz jedne točke šireći se u prstenovima koji se još zovu i vilinskim prstenovima. Neke gljive znaju prouzročiti prstenove mrtve trave. Druge čak obogaćuju tlo pod travom pa je trava zelenija i bujnija duž prstena nego drugdje, pogotovo ako raste na trulim organskim tvarima poput korijenja drveća. Ovi komadi drveta pospješuju rast gljiva. Kad možemo naići na mnogo vilinskih prstenova, zato što su u tlu komadi drveta. Kao znanstvenica vjerujem da vilinske prstenove uzrokuju gljive i da je to jedino moguće objašnjenje. U tlu živi više tisuća vrsta gljiva, a od njih pouzdano znamo za 50 koje stvaraju prstenove. Kako bi potvrdila da su gljive prouzročile vilinske prstenove, doktorica Guzman uzet će uzorak i u laboratoriju ga pogledati pod mikroskopom. Traga za znakom prepoznavanja, malim izdankom na stanicama gljiva i uspijeva potvrditi svoje sumnje. Vilinske prstenove koje smo danas vidjeli stvorile su gljive. Što je s Dominguezovom tvrdnjom da je prstenove prouzročilo zračenje NLO-a?
Doktorica Guzman je ispitala uzorak i nije zabilježila pojačano zračenje. I tako je ovaj bliski susret druge vrste zapravo bio bliski susret s gljivama. Meksiko je preplavljen bliskim susretima prve, druge i treće vrste. Ali treća vrsta, pravi susret s izvanzemaljcima, gotovo se uvijek temelji na telepatiji i intenzivnom radu baterijskim svjetiljkama, pa kontakt baš i nije toliko vjerodostojan koliko bi mogao biti. Zanimljivo je da gotovo nitko u Meksiku nije prijavio otmicu od strane izvanzemaljaca. Potpuno je drukčije s njihovim sjevernim susjedima. Prema nekim anketama, milijuni Amerikanaca odvedeni su na NLO-e. Bodeni su, sondirani pa čak i oplođeni. Odakle ta podjela na područja južno i sjeverno od Rio Grande? Radi se o vjerovanju uvjetovanom kulturom. Pretpostavljam da, ako doista otimaju ljude, izvanzemaljci ne otimaju samo Amerikance, nego jednakom učestalošću i Meksikance i Brazilce i Portugalce. Kad bi netko rekao da se to ne događa, bila bih najsretnija na svijetu. Da se radi o ne znam čemu drugome, bila bih jako sretna, no s tim se nažalost predugo susrećem. No prije nego što se otisnemo u zastrašujući svijet izvanzemaljskih otmica, podsjetit ćemo se neobičnog događaja koji je infracrvenom kamerom snimio meksički vojni zrakoplov. A radi se o 10-ak nepoznatih letećih objekata koje vojni dužnosnici nikako nisu mogli objasniti. Je li to možda nepobitni dokaz izvanzemaljskih posjeta? Toga se sudbonosnog ožujka 2004. jedan rutinski popodnevni vojni let pretvorio u mahniti pokušaj identificiranja objekata, za koje se činilo da lete usporedno sa zrakoplovom. Nisu se vidjeli ni radarom ni golim okom, nego isključivo pomoću infracrvene kamere. Meksička je vojska objavila infracrvene snimke susreta s nepoznatim objektima, što je bila medijska senzacija. Kapetan Alejandro Franz iz Meksičkog udruženja za istraživanje NLO-a Alcyon odlučio je provesti vlastito istraživanje. Franz je skeptik koji vjeruje u NLO-e. Iako vjeruje da su NLO-i posjećivali zemlju, smatra da istraživači moraju uzeti u obzir sva moguća objašnjenja prije nego što dođu do zaključka. Istražujući ovaj fenomen, otkrio sam da se u gotovo 90% slučajeva ne radi o NLO-ima. Radi se o objektima ljudske izrade, planetima, asteroidima i mnogim drugim stvarima. Kapetan Franz i sam je pilot, pa želi rekonstruirati let vojnog zrakoplova. Na mjestu gdje se posada susrela s NLO-ima namjerava usmjeriti zrakoplov prema zabilježenom položaju NLO-a, jer vjeruje da se još uvijek nalaze ondje. Zrakoplov poljeće iz Vila Hermose, penje se na 3500 metara i leti gotovo ravno na istok. Sada smo na istoj visini na kojoj je bio i njihov zrakoplov. Kada dođemo do prve zadane točke, ići ćemo na istok, slijediti njihov put do 89 stupnjeva zapadne dužine i tako ćemo se naći na istom položaju na kojemu su i oni bili. Zrakoplov dolazi do mjesta prvog susreta s NLO-ima. Franz naređuje pilotima da krenu na sjeverozapad gdje su bili infracrveni objekti. Ondje je već bio vidio svjetla i vjeruje da zna s čim se susreo vojni zrakoplov. Zrakoplovom sam preletio Meksički zaljev 100 puta. Ta se svjetla u Meksičkom zaljevu noću vide gotovo cijele godine. Svaki ih pilot može vidjeti za lijepoga vremena kada je vidljivost dobra. Vidi ih se čak s nekih 220 km udaljenosti. Oko 100 km od obale i gotovo 160 km od zadnjeg mjesta kontakta, Franz je ugledao ono što je tražio. Veliki kompleks naftnih platformi na moru, Cantarell. Konstrukcija se čini divovskom čak i s 5000 metara visine. Naftne su platforme visoke i do 40 etaža. Plamenovi koji se dižu i 100-tinjak metara uvis nastaju uslijed izgaranja viška plina kako bi se smanjio pritisak u bušotinama. Tu su. Zadovoljan sam jer sam potvrdio svoju teoriju.
Ovime sam završio dio svojeg istraživanja i dobio poticaj da nastavim s istraživanjima. Franz je siguran da je ovo potaknulo NLO senzaciju. No je li sustav za infracrveno snimanje vojnog zrakoplova doista mogao zabilježiti ove plamenove s daljine od oko 160 km? I zašto se činilo da lete? Pitali smo Jima Sefrina. On osposobljava tehničare za infracrvenu tehnologiju, kojom se i sam koristi pri pregledu rafinerija nafte i naftnih platformi. Kao prvo, nismo ustanovili da su objekti letjeli. Nekima se možda činilo da se kreću. Radi se o optičkoj varci, naime oblaci se kreću u odnosu na objekte, a ne obrnuto. Ovdje se vjerojatno vidi izvor topline, vrlo visoke temperature. I budući da smo nad oceanom, odraz te topline na površini oceana. Možda se radi o plamenovima i dimu, ili samo o plamenovima. Rado bih vjerovao da se radi o NLO-ima, ali ovdje ne vidim dokaze koji bi to podržavali. Jednostavno je pobiti klinički hladne indicije o NLO-ima zasnovane na video ili infracrvenim snimkama. Posve je drukčije kada se radi o intimnim osobnim svjedočenjima u susretu s izvanzemaljcima. Pogotovo kada se radi o iznimno surovom susretu s užasavajućim implikacijama. Što je s ljudima koji se živo sjećaju otmice te bizarnih medicinskih i seksualnih postupaka? Ako su priče o otmici istinite, a njihovi zagovornici tvrde da su ih prošle milijuni ljudi, onda se nad čovječanstvo nadvila prijetnja kakvu ne možemo ni zamisliti. No, je li doista tako? U zadnjih su 50 godina tisuće ljudi prijavile otmicu od strane izvanzemaljaca. Zagovornik teorije David Jacobs vjeruje da je to samo vrh ledene sante, koja se naslučuje iz ankete kojom se bavio 1992. godine. Na pitanje jeste li bili oteti, dobit ćete potvrdan odgovor od oko 1 milijun ljudi. Međutim, većina ljudi ne zna da je to prošlo jer zaboravljaju te događaje čim ih prođu. Čini se da izvanzemaljci nastoje onemogućiti ljudsko sjećanje na otmicu, ali ne uspijevaju ga potpuno zapriječiti. Jacobs kaže da hipnoza može osloboditi sjećanja. Neki se sjećaju dijelova otmice, neki se sjećaju sekvencija, neki cijelog događaja. Hipnoza iz razloga koje ne razumijemo uspijeva otključati ta vrata, te se ljudi odjednom prisjete dijelova dugoročnog pamćenja, i to na način koji je isprava čudan. Uspjeli su se prisjetiti jedino u okružju koje ih uvodi u psihološko stanje iznimno opuštene usredotočenosti. Sjećanja su znakovito slična. Pemino je iskustvo tipično. Budno je, ali nepomično leži u krevetu. Mala siva bića odvode je do svemirskog broda koji čeka. Ondje se pridružuje ostalim ljudima u čekaonici. Često se osvrćem i čini mi se da ostali koji tu sjede nisu baš prisutni. Dr. Jacobs mi zna reći da i oni vjerojatno promatraju mene i misle da nisam baš prisutna. Katkad imaju nastavu. Katkad ih podvrgavaju tjelesnim ispitivanjima. I gore. Mali sivi tipovi su pomoćnici, sitni su, imaju velike oči i jako su vitki. Postoje oni viši koji su slični malenima, ali su više intelektualni. Uglavnom počinje buljenjem, samo bulje u tebe. Taj postupak buljenja traje jako dugo. Ti vidiš samo te velike oči i gubiš se u njima. Katkad te obasipaju informacijama. Katkad rade nešto tvojemu tijelu. Dok to rade, katkad ti guraju nešto u nos ili uši. Katkad jako boli, katkad ih zatvore. A katkad postane istinski surovo. Ljudima su uzimali spermu, jajne stanice, fetuse su usađivali u žene ili ih vadili iz njih.
Vjerujem da se čak i sad, kad mi je toliko godina, događa sljedeće. Uzmu zametak, koji je križanac njih i nas. Stave ga u nas da bismo ga nosili 10 tjedana, te ga zatim izvade. A tek što rade s njim? Vidjela sam da imaju boce, velike boce. Ti su zameci u otopini. Pam nije jedina. Tisuće se ljudi javlja s gotovo istovjetnim sjećanjima. Budi ih svjetlost što obasjava spavaču sobu. Nepokretni su i prestravljeni. Lebde i hodaju do sobe za pregled na svemirskom brodu u pratnji malih sivih humanoida, da bi ih pregledao puno više izvanzemaljac. Kako toliko mnogo ljudi, koji se međusobno ne poznaju, tako detaljno govori o tako sličnim događajima? To samo znači da dijelimo predodžbu o izvanzemaljskim otmicama, i to zahvaljujući filmovima, serijama i pisanim pričama. Potpuno je krivo zaključiti da se radi o stvarnom iskustvu samo zato što svi ti ljudi govore o sličnim događajima. Moramo se osvrnuti i na metodu kojom dolazimo do sjećanja, hipnozu. Hipnozu smo dugo smatrali gotovo čarobnim ključem za otvaranje vrata ljudskog pamćenja. U zadnje se vrijeme pokazalo da je hipnoza vjerojatno puno učinkovitija u stvaranju nego u oslobađanju sjećanja. Ljudi se u hipnotičkom stanju trude udovoljiti hipnotizeru i lako je utjecati na njih. To može potvrditi svatko tko je vidio hipnozu na pozornici. Znaš što sam upravo vidio? Ova gospođa ima tvojeg kanarinca. Mogao bi otići do nje i zamoliti je da ti ga vrati. Hajde, zamoli je da ti vrati kanarinca. Mogu li dobiti kanarinca, molim vas? Možda je zabavno kada se izvodi radi zabave, ali u sklopu terapije može nanijeti neizrecivu štetu. Doktorica Susan Clancy već 6 godina radi s ljudima koji su se tijekom hipnoze sjetili otmice od strane NLO-a. Uvjerena je da su ta takozvana sjećanja zadobivena tijekom terapije, dakle nisu autentična. Najnovija istraživanja pokazuju da sugestibilni ljudi mogu sami sebe uvjeriti da se sjećaju bilo čega što hipnotizer predloži. Sada se svi namažite kremom za sunčanje. Ne zaboravite ruke. Namažite i lice. Pod utjecajem ste signala koji su prisutni u okolini ili koje daje sam hipnotizer. Obgrlit ćete sami sebe rukama. Sklupčat ćete se, sve vam je hladnije i hladnije i hladnije. To je velika komplikacija, jer ćete misliti da se radi o izvornim sjećanjima, pa ni vi, ni vaš terapeut nećete moći znati podudaraju li se sjećanja sa stvarnim događajima. Jacobs s druge strane kaže da nikada nije utjecao na sjećanja pacijenata koji su doživjeli otmicu. Budući da se bavim hipnozom, svjestan sam tog problema. A svjesna ih je i većina ljudi koji me kontaktiraju. Ne žele da ih navodim na nešto. Ne žele biti pod utjecajem masovnih predodžbi. Ako to imate u vidu, ako razumijete probleme hipnotičke metode, ako uspijete razviti metodologiju koja rješava te probleme i kojom kontrolirate situaciju, možete doći do priča koje su nevjerojatne. Ljudi koji se odluče za hipnozu kreću s uvjerenjem da su ih oteli izvanzemaljci. Vjeruju u to dovoljno da potraže nekoga tko će im pomoći potvrditi to uvjerenje. To je dovoljno. Ali zašto bi itko odlučio vjerovati da su ga oteli i mučili izvanzemaljci? Kao prvo, možda su naišli na popularne liste indikatora otmice, poput ove. Rupe u sjećanju, noćne more o NLO-ima, problemi sa spavanjem, neobični tjelesni osjeti, neobjašnjivi tragovi na tijelu, osjećaj da nas netko promatra. Koliko je živih i zdravih ljudi na svijetu doživjelo barem jedno od toga? No, postoji li još nešto? Možda neki biološki čimbenik koji doprinosi fenomenu otmica. Do novih, zanimljivih otkrića dolazimo na području znanosti o snu. Neko sam vrijeme pokušavao zaspati. Odjednom mi se tijelo posve ukočilo. I dalje sam bio svjestan, ali nisam mogao ni pomaknuti prst.
Osjećao sam neku prisutnost, a onda kao da mi je nešto došlo do stopala. Ugledao sam prikazu, blijedu staricu kako se nadvija nad mene. Zvuči slično početnoj fazi otmice od strane izvanzemaljaca? Tako i treba zvučati, ako je za vjerovati japanskom istraživaču sna, doktoru Kazuhiku Fukudi. Sviđaju mi se NLO-i i znanstvena fantastika, ali iskreno sumnjam da išta slično doista postoji. Većina ljudi koji kažu da su ih oteli izvanzemaljci doživjela je slično iskustvo. Probudili su se usred noći i shvatili da se ne mogu pomaknuti. Osjetili su nečiju prisutnost, a to je sigurno izvanzemaljac. Sva ta iskustva mogu se objasniti fenomenom paralize u snu. Dr. Fukuda, psihofiziolog na sveučilištu Fukushima u Japanu, već nekoliko godina proučava paralizu u snu. U Japanu je poznata kao kanashibari, odnosno okovanost. Pojam koji dočarava užasan osjećaj nepokretnosti koji je svojstven paralizi u snu. Taj je fenomen vezan za REM fazu sna, odnosno fazu brzih očnih pokreta. Budući da tijekom REM faze sanjamo, mozak privremeno isključi sposobnost kretanja, kako ne bismo odživjeli snove i eventualno se ozlijedili. To je domišljat mehanizam, ali ako se ne uključi, kad se počnemo buditi, probudit ćemo se nepokretni. U sveučilišnom laboratoriju za san, dr. Fukuda pokušat će rekreirati paralizu u snu. Stavlja elektrode na glavu ispitanika kako bi pratio aktivnost mozga tijekom sna. Postoji jasna razlika među moždanim valovima normalne REM faze i kanashibari REM faze. Otkrili smo da je kanashibari REM faza jako slična budnom stanju. Dakle, kad netko osjeti paralizu u snu, osjećat će se kao da je budan. Kad ispitanici uđu u određeni stadij REM faze, odnosno kad su između sanjanja i buđenja, dr. Fukuda će im prekinuti san. Tada ih pita kako su se osjećali u tom trenutku. Mnogi kažu da su sanjali, a iskustva nekih ispitanika podudaraju se s opisom paralize u snu. Nisam mogla micati rukama, kao da su bile paralizirane. Neki ljudi haluciniraju. Na primjer, osjećaju da im nešto pritišće prsa ili trbuh, a kad otvore oči vide kako nešto sjedi na njima ili im stoji pokraj stopala. Neki čuju čudne zvukove ili im se čini kako im tijelo lebdi. Doktorica Clancy oduševljena je nalazima doktora Fukude. Proučavajući tijekom 6 godina ljude koji tvrde da su bili oteti, redovito se susretala sa slučajevima koji zvuče upravo poput kanashibari paralize u snu. Probudite se usred noći, ne možete se micati, osjećate se paralizirano, ali još uvijek vidite i čujete svašta. Ljudi govore o prikazama u sjeni ili o osjetu lebdenja. Dakle, mentalno ste u stanju sna koje je nalik buđenju, pa je moguće da su slike koje ste vidjeli u snu sada oko vas u vašoj sobi. Doktorica Clancy i dr. Fukuda drže da tumačenje paralize u snu odražava naš kulturni kontekst. Kanashibari je za Japance normalna pojava. Britanci su se u 18. stoljeću bojali demona koji je napadao žene u krevetu, a one se nisu mogle ni pomaknuti. U Newfoundlandu to se stanje zove baba roga, jer uključuje jezivu staru vješticu koja sjedi na prsima spavača. U Kini je fenomen stoljećima poznat kao napad duhova. Na Zanzibaru se zove popobava, leteći jednooki patuljak. Možda je za suvremenu američku kulturu, zasićenu NLO-ima, bilo prirodno da iznjedri tumačenje paralize u snu koje se zasniva na otmici od strane izvanzemaljaca. No još uvijek nismo odgovorili na sljedeće.
kakve itko ima koristi od vjerovanja u nešto tako stravično, poput otmice pri kojoj ga izvanzemaljci napastuju. Rijetko govorimo o privlačnim stranama toga uvjerenja. Naime, radi se o nečemu što je veće od nas, što je tehnološki naprednije od nas. Ljudi, zahvaljujući tome, dobivaju novi pogled na svoj život, na svrhu života i smisao svijeta u kojem živimo. To je jako pozitivan učinak, ali mislim da ga istraživači dotičnog fenomena nisu razmotrili. Mislim da su gluhi za sve pozitivne učinke tih iskustava. Bliski susreti svih vrsta sve su češći i češći. Znači li to da su autentični? Ako izvanzemaljci žele da ih primijetimo, zašto ne slete pred Bijelu kuću ili Vatikan? A ako ne žele da ih primijetimo, kako to da nemaju bolju tehnologiju prikrivanja? Ne bi li njihove metode mentalne blokade bile jače od naših primitivnih hipnoza? S druge strane, je li doista toliko ljudi u krivu? Cijeli program postoji s ciljem, a kažu da je to integracija u društvo. Možda ne integracija sivih izvanzemaljaca, nego mješanaca koji sasvim nalikuju ljudima. Što ako ta stvorenja doista postoje? Što ako nam sve te snimke govore da promatraju naš planet? Morate imati doista otvoren um. S obzirom na ozbiljne nedostatke dokaza, moram zaključiti da je većina ljudskih vjerovanja o NLO-ima i izvanzemaljcima stvar kulture i psihologije. Ništa nije ondje negdje, već je sve tu. Sada sami morate prosuditi. No imajte na umu malu mudrost koju smo naučili kroz povijest. Zašto bi bilo složeno ako može biti jednostavno? Ako je ovo zemaljsko objašnjenje zadovoljavajuće, zašto tražiti neko svemirsko?